Na području Novigrada te još nekih gradova i općina sjeverozapadne Istre provodi se projekt Izdvoji sve, Fajla diferenca o održivom gospodarenju otpada, koji je zapravo nastavak istoimene kampanje. Glavni cilj ovog projekta je edukacija lokalnog stanovništva sa područja obuhvata projekta i zapravo osvješćivanje svakog pojedinca da sa svojim nekakvim malim akcijama i postupcima zaista može pridonijeti očuvanju okoliša. Projekt ima 4 specifična cilja, to su sprečavanje nastanka otpada, ponovna uporaba otpada, odvajanje otpada i kućno kompostiranje. Za provedbu projekta, prema riječima njegove voditeljice, koristili su se razni kanali komunikacije oko izobrazno-informativnih aktivnosti o održivom gospodarenju otpadom, kroz koje se građane informiralo o svim načinima kako smanjiti trošak odvoza smeća te kako utjecati na kućni budžet. Tako su organizirane akcije razmjene tekstila, sajam razmjene odjeće i obuće te dječje opreme, radionice o ponovnoj uporabi namještaja, morskog otpada i ribolovnog alata. Bila su tu i stručna predavanja za poljoprivrednike o zbrinjavanju opasnog otpada, videomaterijali i kreativne radionice za školarce i djecu predškolske dobi, te su se tiskali letci za građanstvo, turiste i gospodarske subjekte. Najučinkovitijim su se pokazale akcije i sajmovi razmjene. Zato što je odaziv građanstva bio izvrstan, ponovo su pitali kad ćemo ponoviti, što mogu očekivati u nekoj budućnosti, tako da osim ispunjavanja glavnog cilja projekta, u biti dobili smo i nekakav putokaz za organizaciju nekakvih sljedećih događanja i osmišljavanja aktivnosti. To je potvrđeno i putem ankete koju smo objavili na web stranicama gradova i općina, gdje na pitanje da li smatraju ili jel su korisne ove akcije i sajmovi, pa gotovo 99% ljudi je odgovorilo da je. Tako da, eto, to ćemo u buduće ponoviti i osmisliti nešto slično. Vrijednost projekta je 578.000 kuna, od kojih je 85% pokriveno iz Europskog kohezijskog fonda, a ostatak iz gradskog proračuna.